Sada ćemo pokazati kako se dijeli četvoroznamenkasti broj dvoznamenkastim brojem. Znači postupak je isti kao i kad dijelimo troznamenkasti broj. Samo četvoroznamenkasti broj ima vrijednosti tisućice, stotice, desetice i jedinice. Broj koji sada dijelimo je 5684 koji ima 5 stotica, 8 desetica, 4 jedinice. Dijelimo s 29 i krećemo u dijeljenje. 56, znamo da dijelimo 56 jer ne možemo podijeliti 5 sa 29, pa 56 sa 29 nam je 1 i sada provjeru vršimo množenjem. 1 puta 9 je 9, 1 puta 2 je 2. 56 minus 29, 6 minus 9 je, 16 minus 9 je 7. 5 minus 2 je 3 i minus 1 je 2. 27 dopisujemo broj 8. Dijelimo 278 sa 29. Otprilike nam je to 9. 9 puta 9 je 81. 1 pišem, 8 pribrajam. 9 puta 2 je 18 i 8 je 26. I sada oduzimamo 8 minus 1 je 7, 7 minus 6 je 1 i 2 minus 2 je 0. Znači ostatak nam je 17, dopisujem 4. 174 Podijeljeno s 29 je 6 i vršimo provjeru množenje. 6 puta 9 je 54, 4 pišem, 5 pribrajam. 6 puta 2 je 12 i 5 je 17. I oduzimamo 174 minus 184 je 0. Isto to je riješeno sa strane ali bez tablice mj mjesnih vrijednosti. Zadatak kaže sljedeće. Djeljenik je broj za dva manji od 9986 a dijelitelj prethodnik broja 40. Koliki je količnik? Imamo ponuđena tri broja, a mi moramo pronaći naravno računanjem koji je točan. Znači, dijeljenik je broj za dva manje od 9.986. Koji nam je to broj? Ja sam sigurna da vi to jako dobro znate. Da je 9.986 minus 2, 9.986. 80 i 4. To nam je dijeljenik. E sad koliki nam je dijeljitelj? Kaže da je dijeljitelj prethodnik broja 40. Koji broj prethodi broju 40? To nam je broj 39. I krećemo sada sa dijeljenjem. Znači... 9 podijelno s 39. Ne možemo podijeliti, pa dijelimo 99 s 39. To nam je otprilike koliko? Čujem da mi šapćete da je 2, pa idemo napisati 2. 2 puta 9 je 18. 8 pišem, 1 ću pribrojiti. 2 puta 3 je 6 i 1 je 7. Sada ćemo to oduzeti. 9 minus 8 je 1 i 9 minus 7 je 2. Dopisujem 8. 218 podijeljeno s 39. Otprilike je... Hmm? Razmišljamo. Ja ću reći da je 5. Da vidimo. 5 puta 9 je... 45. Pet pišem, četiri ću pribrojiti. 5 puta tri je 15 i četiri je 19. Sada ću to oduzeti. 8 minus 5 je 3. 11 minus 9 je 2. 2 minus 1 je 1 i minus 1 je 0 i dopisujem 4. 234 podijeljeno 39 je... Ja ću napisati da je to 6. 6 puta 9 je 54. 4 pišem, 5 ću pribrojiti. 6 puta 3 je 18. I 5 je 23 oduzimamo. 234 minus 234 možemo i na pamet oduzeti i to je 0. Rezultat nam je 256. Da bismo bili sigurni jesmo li točno izračunali, provjerit ćemo množenje. Pa ćemo 256 pomnožiti s 39. Vi računajte u svojim bilježnicama i naravno pritom govorite 3 puta 6 je 18, 8 pišem 1 pribrajam, 3 puta 5 je 15 i 1 je 16, 6 pišem 1 pribrajam, 3 puta 2 je 6 i 1 je 7. Množimo brojem 9. 9 puta 6 je 54, pazimo na potpisivanje. 9 puta 5 je 45 i 5 je 50, 0 pišem, 5 pribrajam, 9 puta 2 je 18 i 5 je 23. Sada ćemo to zbrojiti. 4, 8 i 0 je 8, 6 i 3 je 9 i 7 i 2 je 9. Rezultat nam je 9984. Znači da smo točno podijelili, a trebamo sada i označiti količnik u testu u našem kvizu 9984, podijeljeno s 39 je 256, to ćemo označiti. A sve preostale zadatke vas molim da riješite sami kod kuće i da ih provjerite množenjem.